nekoliko dana, ova fotelja, ali i ona šuta, šetale su Zagrebom, obilazile su razne znamenitosti, pod navodnicima, od Jakuševca, fontana, Kina Europa, zlatnih WC-a, na mnogim lokacijama se pojavila ova fotelja koja nije Fendi, sa jednom porukom. Akcija se zove Milane, odmori se, vrijeme. Dakle, to je akcija koju želim poručiti gradonačelniku grada Zagreba, da je Zagreb od njega umoran. Zagreb ne može stajati, Zagreb ne može čekati i stagnirati. Mora se razviti, jer još uvijek to nije, u srednju evropsku metropolu, koja građanima nudi kvalitetne usluge, koja ima svu potrebnu infrastrukturu, koju srednjoevropski grad, koji je glavni grad jedne zemlje članice Evropske unije mora imati. I to je poruka. Gradonačelnik će vjerujem uživati u ovakvoj fotelji. Ona nije Fendi, nije ono što je, što je on možda navikao kod kuće, ali jako je udobna, nabavljena je s skromnim sredstvima što se mogu priuštiti brojni građani, dakle ne Fendi, ali drugu vrstu fotelja. I vjerujem da on iz te fotelje također može nastaviti živjeti u našem gradu i gledati kako se on razvija. Gledati kako se on razvija kao metropola, može sjediti u njoj i gledati sve ono što se treba realizirati u ovom gradu. Na žičem. Dakle, novac mora proći. Onda kada prođe, ovdje se postavi ventil da se slučajno ne bi vratio. A ventil ima još jednu funkciju, a to je da se smrad korupcije ne bi nastavio širiti oko projekta Slunce. Kako funkcionira korupcija? Odvod. Dakle, novac građana, 1000 kuna po Zagrepčanu, otišlo je za žičaru i kad ode dalje, dakle, onda se stavi nepovratni ventil kako se ne bi slučajno vratio i kako se ne bi osjetio smrad korupcije, pošto je novac otišao za sada, evo imamo i sumnje u nepoznatom smjeru i neopravdano.